putnici. Molimo da se za sve dodatne informacije oko otkazivanja leta Zagreb-Minhen obratite na najbliži šalter. Ja sam to pospao, svaki tripa! Ovdje Jan Kerekeš iz Cold Snap. Pozdrav, ovdje je Maksima Diri iz benda Moji drugi. Ja sam Frank. Ovdje je Sam iz benda. Alo, ovdje Antun, Trofičan, Porto, Moto, Jeboton. Slušajte, ima nas tisuće, tisuću. Ukrcavanje na liniji 226 započinje u 10.35. Čovječe, novi bruto geto je vani. Zapamti vrijeme na našoj strani. Jedo majka. Ima nas Soma, brate. Slušajte, bruto geto, mate fake. Sa rakunima i... Geto, ima nas Soma, nema nas Loma. Poštovani putnici, karavana Airlines, zahvaljujem se na ukazanom povjerenju. S nama ne pada, pamti, ima nas tisuće. Zgasi svjetla! Na Vukove.